Lijep pozdrav, dragi gledatelji. Pred vama je Dnevnik Osječke televizije. Evo što vam između ostalog donosimo. Osječki znanstvenici poslali ozbiljno upozorenje. Slavonija prelazi u submediteranski klimatski pojas. Izgradnja poduzetničkog inkubatora Antunovac napreduje po planu, u tijeku radionice za poduzetnike početnike. Vukovarski branitelji stali uz Penavu, od predstavnika Srba traže priznavanje agresije i legitimiteta Oluje. Višegodišnjim mjerenjima te praćenjem izravnih i neizravnih pokazatelja, klimatske su promjene nedvojbeno potvrđene na globalnoj razini. No njihovi razmjeri postaju sve očitiji i lokalno. Stručnjaci Osječkih agrobiotehničkog fakulteta te odjela za biologiju utvrdili su kako uslijed klimatskih promjena slavonska klima poprima odlike submediteranske. Kako se nositi s promjenama u raznim djelatnostima tematizirano je na okruglom stolu. Sušne godine, loši urodi, toplotni udari, u zadnja dva desetljeća očitovanja klimatskih promjena postala su brojna i neupitna. Većini stanovništva to je sasvim jasno, rijetkim pojedincima koji oponiraju globalnom zagrijavanju tvrdeći da se radi o cikličnoj i normalnoj pojavi, struka odgovara. Otkad postoji ljudska vrsta, nikad nisu bile ovako visoke koncentracije CO2, znači nikad. Otkad smo malo se spustili sa drveta, da budem do kraja plastičan, i prebrze su. Znači, ne postoji nijedna vrsta biološka, ni biljka, ni životinjska vrsta koja se može toliko brzo prilagoditi na promjene u okolišu. Možemo sporo evolucijski, kad bi naša temperatura narasla za jedan stupanj u 1000 godina, da to ne bi bio problem. Ali kad naraste za 100 godina i s tendencijom tog porasta se ubrzava, tada je to problem za sve sustave. U zadnjih 100 godina promijenila se i klima u Slavoniji i sve je dokumentirano, zahvaljujući malo poznatoj činjenici kako se po najstarije mjerne postaje nalaze upravo na ovom području. Mi smo danas u gradu u Osijeku koji bilježi mjerenja stanja atmosfere, temperature, količine oborina više od 100 godina. Tako da za gradove kao što su Osijek možemo stvarno pratiti klimatske promjene što se događalo početkom 20. stoljeća, sredina 20. stoljeća ili sad početkom 21. stoljeća. Nema puno gradova u Hrvatskoj koji imaju takav dugi niz mjerenja. I ta mjerenja su nam osnovni izvor informacije po kojem znamo da se događaju klimatske promjene. Sve su češći ljetni maksimalci, nestaju međusezone, zime su blaže. Slavonija se transformira iz jednog klimatskog područja u dojučer nesvojstven egzotičan kraj. Naš Osijek će biti najprije u nekakvom submediteranskom klimatskom okružju, imat će submediteranski klimatski što možete već sada vidjeti. Prije 20 godina vam je bilo nezamislivo posaditi limun i da on preko zime ostane živ. Danas imate po osječkim dvorištima, po vrtovima rastu smokve, rastu limuni, rastu agrumi. To je jedan od dokaza upravo tome. Međutim, problem o Slavoniji i istočne Hrvatske će biti voda, dakle razina podzemnih voda opada, režim kiša se bitno mijenja, tako da ćemo vidjeti kako će to se imati utjecaj na poljoprivredu. A imat će takve da se plodored mora prilagoditi i promijeniti, odgovorili su okruglom stolu također nazočni predstavnici agrobiotehničkog fakulteta. Plodored će se morati uvelike mijenjati. Tradicionalno se ovdje najviše uzgajaju ratarski usjevi kao što je, ne znam, kukuruz i pšenica dominantni i ostali ratarski usjevi, no on će se morati mijenjati i prilagođavati višestruko. Istaknuto je kako će biti potrebne genetske prilagodbe kao i promjena sortimenta. Dugoročno je izazovno razmišljati i o moguće dvije žetve zbog produžene sezone. Neki ratari tu okolnost na povrtnim kulturama već i koriste. Naposljetku, kad se klimatske promjene razmatra u svim aspektima, zaključeno je kako se osim negativnog može izvući i ponešto dobro iz svega, pod uvjetom da se sadašnje stanje zadrži pod kontrolom. Projekt poduzetničkog inkubatora i akceleratora Antunovac napreduje planiranom dinamikom. Započeo je u kolovozu 2017. godine, a trenutno je u svojoj najzahtjevnijoj i možda najvažnijoj fazi, koja uključuje izgradnju zgrade, edukacije poduzetnika početnika, a kulminirat će sredinom godine raspisivanjem javnog poziva za potencijalne stanare. Prva ideja o pokretanju poduzetničkog inkubatora i akceleratora u Antunovcu rodila se još 2013. i 2014. godine, no tada nije pala na plodno tlo. Nekoliko godina kasnije, točnije 2017. Agencija za održivi razvoj općine Antunovac dovoljno je sazrela da je projekt ostvario potrebnu kvalitetu i dobio približno gotovo 20 milijuna kuna bespovratnih sredstava od 21,5 kolika mu je ukupna vrijednost.
U samom smo završetku projekta, ona njegova najvažnija aktivnost uz ove radionice koje redovito održavamo, znači na način da promoviramo i sam poduzetnički inkubator, da pozivamo buduće poduzetnike, poduzetnike koji već posluju, da znaju da će imati mogućnost korištenja tog prostora, ali upravo namijenjen prvenstveno njima, da potičemo znači na osnivanje novih tvrtki, da pomažemo razvoj nekakvih ideja mladih poduzetnika. Jedna od najzahtjevnijih aktivnosti svakako je gradnja same zgrade koja teče prema planiranoj dinamici. Treba sve biti izgrađeno u svibnju ove godine. Nakon toga ćemo mi raspisati jedan natječaj za javni poziv, možemo bolje reći, za sve poduzetnike koji žele doći i koristiti prostore inkubatora. Ono što će tamo biti na raspolaganju su 34 poslovna prostora, 2 proizvodna prostora, 2 co-working prostora, velika konferencijska sala i sale za sastanke. Posljednjih nekoliko godina čitava Hrvatska, pa tako i naš kraj, bilježi porast otvaranja malih i srednjih poduzeća koja su postala nositelji otvaranja novih radnih mjesta i zapošljavanja. Znamo da je preko 98% zaposlenih u cijeloj Europi zapravo u malom i srednjem poduzetništvu, a ne u velikim tvrtkama. Tako da je prvenstveno taj fokus na njih. Ovakav projekt i svi ovi projekti koji se razvijaju u Republici Hrvatskoj upravo imaju taj cilj da omoguće daljnji razvoj, da omoguće više takvih poduzetnika koji će zapošljavati 1, 2, 10, 20 ili više osoba. Upita za prostore u Antunovačkom inkubatoru već ima, otkriva Tramišak. Govorimo prvenstveno o informacijsko-komunikacijskim tehnologijama, znači u djelatnosti tog sektora, oni koji zahtijevaju prostor, ali ima i različitih drugih djelatnosti, pa i onih malih obrta i nekakvih novih poduzetnika, čak i OPG-ova koji su zainteresirani za korištenje tog prostora. Iako se mnogima čine kao najdosadniji dio poslovanja, financije su ujedno i najvažnije. Stoga je današnja edukacija bila posvećena upravo njima i to kroz prizmu važnosti godišnjih izvješća. Zašto je važno poznavati završna financijska izvješća, bilancu, račun dobiti, gubitka i cash flow i na koji način pomoću tih izvješća upravljati svojim poslovanjem. Znači kako pratiti rezultate i stremiti onim rezultatima koje možete iščitati iz završnih financijskih izvješća. Kada ste poduzetnik, ovaj dio poslovanja podrazumijeva se pod vašu financijsku pismenost, no da je jednostavno, nije. Studenti na ekonomskom fakultetu 5 godina uče na koji način to raditi. Međutim, kad ste u praksi, onda naučite praktične alate kojima to možete pratiti, naravno bez onog znanstvenog dijela, ali se znate snalaziti i koliko je vama potrebno pratiti i upravljati svojim poslovanjem. U sklopu ove radionice poduzetnici su dobili informaciju i o aktualnim europskim fondovima koji im stoje na raspolaganju kako bi dodatno mogli unaprijediti svoje poslovanje. Predstavnici koordinacije udruga proisteklih iz Domovinskog rata grada Vukovara reagirali su na prozivke koje su ovih dana upućene vukovarskom gradonačelniku Ivanu Penavi, nakon što je upozorio na kontinuiranu pojavu velikosrpske politike u Hrvatskoj, posebice na hrvatskom istoku. Predsjednik koordinacije Franjo Šoljić istaknuo je kako imaju podršku 100-tinjak braniteljskih udruga iz cijele Hrvatske, a pozivaju sve kritičare da reakcije preusmjere na stvarne tvorce nemira, nacionalne netrpeljivosti i razdora. Milorad Pupovac, Srđan Milaković te ostali pripadnici grupe koja ne poštuje hrvatsku himnu, zastavu ni grb, pravi su uzrok problema, stav je koordinacije udruga proisteklih iz Domovinskog rata grada Vukovara, a smatraju kako su prozivke na račun gradonačelnika Ivana Penave potpuno neutemeljene. Pojedini ministri kažu da znaju tko su to branitelji Vukovara i da im je sve jasno. Pa kako onda isti taj gospodin ministar nije usmjerio svoje strelice prema zamjeniku gradonačelnika gospodinu Srđanu Milakoviću, kako te strelice nije usmjerio prema gospodinu Pupovcu koji je saborski zastupnik. Zbog svega branitelji smatraju da su se opet našli u poziciji borbe za svoju domovinu. 28 godina nakon stradanja Vukovara, nakon svega toga događaju se još čudnije i još teže stvari, jer u ono vrijeme danas imamo takav osjećaj, bilo puno lakše nositi pušku nego se boriti u današnje vrijeme sa politikom. Traže i da Srđan Milaković odstupi s mjesta zamjenika gradonačelnika Vukovara ukoliko javno ne prizna srpsku agresiju na Vukovar i Hrvatsku, te ne prizna legitimitet oslobađajuće i legitimne vojno-redarstvene akcije Oluja. Pozivamo sve te koji nanose štetu i gradu Vukovaru i nama da odustanu od toga, jer to im nije dobar potez, ne idu u dobrom smjeru i za budućnost i hrvatskog i srpskog naroda na ovom području budite sigurni da će veća šteta biti za samu srpsku manjinu nego za hrvatski narod.
Branitelji pozivaju sve kritičare da reakcije preusmjere na stvarne tvorce nemira, nacionalne netrpeljivosti i razora. Kakav je to hrvatski državljanin pravoslavne vjeroispovijesti? Nemojte zaboraviti da njihovi djedovi i pradjedovi žive ovdje preko 300 godina. To može biti samo Hrvat pravoslavne vjeroispovijesti. Poštivat ću ga ako kaže da je i Srbin, ali ću ga poštivati da poštuje hrvatsku zastavu, hrvatski grb i hrvatsku državu. Ne smije i ne može se dogoditi da djeca u školama ne ustaju na hrvatsku himnu. Pa ja da odem u Zanzibar i da svira himna, ja moram poštivati tu državu i odati joj počast. Istaknuto je kako se više ne možemo pozivati na Erdutski sporazum jer je odavno prošlo 5 godina prilagodbe nakon mirne reintegracije. U ono vrijeme kada je bilo potrebno da se smire strasti i smire tenzije, onda je možda bilo dobro i korisno. Međutim, danas ono više nema smisla i iz toga proizlaze svi problemi o kojima smo danas pričali. Manje više podvojene škole, vrtići i sva ta podvajanja ne donose budućnost Vukovaru kao gradu. U Vukovaru treba normalizirati život i budućnost graditi bez mržnje. Mržnja ne ide s naše strane. Mržnja ne ide ni sa srpske strane, nego pojedinaca srpske nacionalne manjine. Koriste to što su manjina, koriste svoja prava, a ništa ne daju. Probajte okrenuti priču i postaviti pitanje i jednom, i drugom, i trećem. I Pupovcu, i Stanimiroviću, i Milakoviću. Kakvu reintegraciju žele? Da li da se hrvatski narod reintegrira u njihov sustav ili su oni dobili prilagodbu u trajanju od 5 godina da se reintegriraju u hrvatski sustav? Šoljić je dodao kako više neće dopuštati da se od Vukovara pravi grad slučaj, kao što je to nedavno bio primjer sa čovjekom koji nije iz Vukovara, ali je provalio u vukovarski stan. Da li meni netko dozvoljava da ja zbog svojih mrtvih razbijam zgradu i kršim zakon Republike Hrvatske? To mi ne daje nitko za pravo. Ja to nemam pravo učiniti. A on je to učinio. Zašto nije to napravio u gradu Zagrebu? Zašto nije otišao u Split pa napravio to u Splitu? Zbog čega to nije napravio u bilo kojem drugom dijelu Hrvatske nego je došao u grad Vukovar? Na spomen Vukovara svi bježe. Pa dosta je više tog, mi to nećemo više tolerirati. Nikome, neće se dozvoliti. Književna revija, časopis za književnost i kulturu pod izdavačkom palicom Osječkog ogranka Matice Hrvatske izlazi još od 1961. godine, a kroz reviju su svoje spisateljske i druge profesionalne karijere gradili brojni poznati Osječani. Unatoč prekidima u kontinuitetu, uglavnom zbog političke nepodobnosti u bivšem sistemu, književna revija preživjela je do danas i zahvaljujući mladim uredničkim snagama doživjela svoje 107. i 108. izdanje. Nova dva izdanja književne revije, časopisa za književnost i kulturu, koji već 57 godina izlazi zahvaljujući osječkom ogranku Matice Hrvatske, ugledala su svjetlo dana. Jedno od njih, naslovljeno 60. donosi osvrt na poznati studentski pokret i sve ono što je uslijedilo. 50 godina je prošlo od takozvane revolucionarne buntovne godine koju su takvom učinili najviše studentska populacija, dakle u zapadnoj Europi, pa tako i na prostorima bivše Jugoslavije, nešto malo više na prostoru Beograda, nešto malo manje na prostoru Zagreba, ali se to u Hrvatskoj kasnije iza 68. Izrodilo u neke druge studentske pokrete i ono što znamo kasnije kao Hrvatsko proljeće i borbu za nacionalne interese. Autori tekstova u 60-ima su između ostalih Zlatko Kramarić i Žarko Puhovski, ali je zato drugo izdanje, predstavljeno ovom prilikom, zbirka poezije široj javnosti nepoznatog osječkog pjesnika. Elio Panela zapravo je samo pojedinačno objavljivao pjesme i to ponajviše u književnoj reviji. Naš je ovdje lokalni autor sa vrlo jednom teškom biografijom koja je uvelike bila zaslužna što njegove postmoderne pjesme nisu ugledale svjetlo dana.
ali zato je tu književna revija u kojoj su od prvog izdanja 1961. godine pa do danas spisateljske i druge profesionalne karijere gradili brojni poznati i manje poznati Osječani. I zbog toga je ta uloga revije izuzetno važna. Tek ćemo vidjeti u godinama pred nama koliko je i revija u naravno nizu sa drugim časopisima tog tipa u Hrvatskoj imala utjecaja na praktično taj hrvatsku kulturnu scenu i razvoj hrvatske kulture. I to zahvaljujući još uvijek mladim uredničkim snagama s već desetogodišnjim iskustvom uređivanja revije, pa su 107. i 108. izdanje koja su predstavljena ovog prijepodneva daleko od posljednjih. Na Osječkoj tržnici možete kupiti razne vrste povrća i voća, cvijeća, mesa i gljiva, proizvoda prirode koji je vrsta za sebe, a istovremeno ima, prema nekim izvorima, 1,5 milijuna vrsta gljiva. Jedna od češćih i uobičajenih na našem području svakako je šampinjon. Zahvaljujući uzgajivačima gljiva ne moramo čekati sezonu za ovu namirnicu. Čak i sada, zimi, kada je ponuda svježeg voća i povrća nešto oskudnija, na gljive možete računati. Što je odlična vijest za potrošače jer nutritivna vrijednost im je visoko vrijedna. Gljive su vam jako zdrave, sadrže vitamina, vitamin B1, B2, vitamin C i jedina biljka koja sadrži u sebi vitamin D, što nam je vrlo potrebno. Sadrži pored toga minerale, proteine, ona je dobra za dijabetičare, dobra je za vegetarijance, za vegane. Za razliku od uvriježenog mišljenja, ove uzgojene gljive smije se i podgrijavati, a možete ih konzumirati i svježe, termički neobrađene, primjerice kao salatu. Pa ja često pravim gljive, kod nas se često nalazi na našem stolu, ali evo ja bih recimo preporučila jednu pitu sa gljivama koja je vrlo onako dobra. Dobra je kad vam dođu gosti, može se jesti kao hladno jelo, kao toplo jelo. Opeg Elijović iz Čepina šampinjone uzgaja već duže od 30 godina, a otprilike toliko dugo ih prodaju na osječkoj tržnici. U tom je vremenu proizvodnje rasla jer je tako zahtijevalo tržište. Velika je površina, to su vam zatvorene hale, mora biti u zatvorenom prostoru, morate im stvoriti uvjete za proizvodnju. Znači, stalna temperatura od 18 stupnjeva, ventilacija, prozračnost, zaljeva se vodom da ona raste, gljiva treba za rast vlagu. Iako je inače riječ o biljci koja raste i u divljini, želite li imati proizvod prve klase, zahtjevna je za uzgoj. Pa rekla bi da su zahtjevne, morate svakodnevno biti prisutni u procesu rasta, tako da nemate ni odmora, ni godišnjega, morate biti prisutni, jer gljiva zna se povećati temperatura naglo u prostoriji i da gljiva doslovce bukne. Ona se otvori, pretvori se u drugu klasu onda, tako da vi morate sudjelovati stalno i biti prisutni u samom procesu proizvodnje i to sve regulirati i tako. Od zasijavanja do zrelosti gljivi treba oko 2 tjedna, a upravo je tada, prema mišljenju uzgajivača, najfinija. Vodstvo hrvatskog prvoligaša ženskog rukometnog kluba Osijek predstavilo je danas svoju najnoviju i najzvučniju stručno-trenersku akviziciju, a riječ je o Jasminu Mrkonji, 60-godišnjem proslavljenom rukometašu koji je kao član reprezentacije bivše Jugoslavije bio svjetski prvak, a sa šabačkom metaloplastikom i dvostruki klubski prvak Europe. Mrkonja je u svojoj trenerskoj karijeri između ostalog bio izbornik seniorske reprezentacije rodne mu Bosne i Hercegovine, a u Osijek je došao s funkcijom izbornika kadetske reprezentacije BiH. Mrkonja će u ŽRK Osijek obavljati funkciju trenera svih mlađih klubskih kategorija, te po potrebi i savjetnika trenerice seniorske ekipe Jelene Crnov. Ja sam Jasmin Mrkonja. Evo, od danas postajem, kao što je rekao predsjednik i Goran, dio ženskog rukometnog kluba gdje ću se prvenstveno baviti radom djevojčica, a normalno u razgovoru smo rekli sve ono što bude trebalo i pomoći bilo kakve sa moje strane prema prvoj ekipi, tu sam naravno, sad sam dio ove porodice, prema tome tu ne smijemo i nećemo praviti distinkciju. Osječanke u nastavku prvenstva Hrvatske u subotu od 18 sati u Zrinjevcu dočekuju Zagrebačku Trešnjevku, a posebni će gosti biti štićenici Doma za djecu i mlade Klasi iz Osijeka.
U petak se očekuje značajno pogoršanje vremena, a u kontinentalnoj Hrvatskoj i osjetno zahlađenje sa snijegom i susnježicom. Na krajnjem istoku, kišom i oborinama na granici kiše i snijega. Na kopnu će zapuhati slabi i umjeren sjeveroistočni i sjeverni vjetar. Jutarnje temperature zraka neće se značajnije razlikovati. U kopnenoj Hrvatskoj kretat će se od 0 do 6 Celzijevi, no popodne i prema kraju dana bit će sve hladnije. Bilo bi to sve u današnjem dnevniku. Ostanite uz program Osječke televizije.